bit će na Radio Daruvaru. Uvijek zajedno. Proljeće uvijek donosi dobre pozitivne stvari, pozitivnu energiju i ja ću vama danas u 10 sati i 15 minuta ponuditi iz etera i kroz eter Radio Daruvara malo pozitive. Hoću vam samo dokazati kako mi imamo dobre mlade ljude, istina Bog, još su uvijek školarci, ali po onome što čujem i što sam nakratko u našem razgovoru čula i saznala, mogu vam reći da jedva čekam da ti mladi ljudi narastu i da preuzmu poduzetništvo. Evo o čemu se radi. Dakle, moji gosti su učenici Ekonomske i turističke škole iz Daruvara, na čelu sa gospođom profesoricom Frantal Radmilom. Želim vam dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. A sad ove glasove što čujete, ja ću predstaviti Ana Marija Bačvar. Bog, dobrodošla. Hvala. Teofil Cenger. Hvala. Jedini muški, blaženi među ženama. I Tina Kelemin. Hvala. Dakle, to su moji sugovornici u sljedećih nekoliko minuta, a pričat ćemo zapravo o nečem jako pozitivnom i jako dobrom. Ova dječica koju ste čuli zapravo su osvojila prvo mjesto na državnom natjecanju, dakle srednjih škola, u projektu koji se zove Poslovni izazov. Radi se naime o poduzetništvu. Gospođa Radmila Frantal će nam zapravo predstaviti ovaj projekt. Hvala lijepa na ovako lijepom uvodu. Ja ću najprije pozdraviti sve slušatelje ispred Ekonomske i turističke škole Daruvar, dakle od nastavnika, ravnateljice i svih učenika. Evo, ja sam izuzetno sretna što mogu predstaviti ovdje jedan tim učenika, ovih 3 učenika koji su predstavljali našu školu na državnom natjecanju u Zagrebu pod nazivom Poslovni izazov. Učenici su osvojili prvo mjesto, dakle, u državi na temu poduzetnička priča moje škole. Dakle, radi se u biti o poduzetništvu, odnosno znanju iz područja ekonomije. Državno natjecanje je organizirala Visoka škola za ekonomiju, poduzetništvo i upravljanje Nikola Šubić Zrinski, naravno uz pokroviteljstvo našeg Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Također su tu bile i neke druge organizacije kao sponzori, na primjer Udruga Inicijativa te Centar izvrsnosti za poduzetništvo, to je privatna gimnazija Ekonomska škola Katarina Zrinski iz Zagreba. Natjecanje je bilo 26.3., a odnosilo se na izradu jednog video uratka gdje su učenici trebali u nekih kratkih 10 minuta pokazati zašto je naša Ekonomska i turistička škola poduzetna. U tome su uspjeli jer rezultat je prvo mjesto, dakle, u državi. A što se tiče poduzetničke aktivnosti naše škole, vrlo je teško bilo izabrati neku od njih s obzirom da ih ima zaista mnogo, da ne bi ovo sada ispalo neskromno s moje strane, ali škola zaista nudi različite projekte i izvan učionički oblik nastave. Mi to znamo da ste vi jako aktivni. Hvala lijepa. Tako da učenici koji su zaista kreativni, koji su poduzetni i inovativni, mogu, dakle, izvan učionice pokazati svoja dodatna znanja. Evo, toliko bih ja rekla o... Znate šta bi vas pitala, koja je konkurencija bila? Dakle, koliko tih srednjih škola bilo je bilo? Je u drugom krugu, dakle u finale kad smo ušli, 18 škola. Puno, jako 18 puno. škola, 18 srednjih škola. Pretežito su to bile škole u blizini Zagreba, tako da je ovo zaista za Daruvar jedan lijepi uspjeh. Kakav je bio Teofile? Evo, ja ću tebe, s tobom ću krenuti, ipak si mi ti ovako jedan muškić. Dakle, Teofile, reci mi, molim te, u čemu se sastojao taj vaš projekt? Šta si ti točno i konkretno radio? Pa, mi smo organizirali taj jedan tim, znači od 3 člana. I prvo smo trebali napraviti scenarij, znači osmisliti kako uopće snimiti taj video. I onda smo krenuli na snimanje. Snimali smo. I šta ste snimili? Evo, reci mi onako, ugrubo sad, ja nisam vidjela taj filmić. Prvo smo snimili turistički obilazak grada, znači jedna turistička voditeljica naše škole, Lucija, je vodila Tinu i Ana Mariju kroz grad. Tada su oni htjeli kupiti jedan suvenir i otišli su u suvenirnicu, tu u Daruvaru na pčelarstvo, i tamo sam ja došao kao bumbar, imao sam kostim i onda sam ih ja vodio do škole i pokazivao tam gdje zapravo nastaju taj daruvarski medenjak. Kako je nastao daruvarski medenjak? Ko će mi reći? Ana Marija?
Reci mi, Ana Marija. Najvažnije od svega da naši učenici izrađuju te daruvarske suvenire i medenjake. Naravno, suradnja među učenicima je povezana i iskorištena na najbolji mogući način. Dobro, jel ti znaš na pamet recept za taj medenjak? Ne, to je tajna. A to je tajna? Tajna, da. Ja sam se već mislila ogreb, stvarno pa idem kući probati to ispeći, ali dakle, to poslovna tajna. Ali svakako to možete kupiti, evo, vrlo rado će vam se Dobro, prodati. recite mi, profesorice, gdje ćemo kupiti? Možete sada po narudžbi, a uskoro će biti u prodavaonici pčelarstva Daruvar na tržnici i u našoj turističkoj zajednici kao jedan od suvenira u paketu grada Daruvara. S obzirom da se radi o izradbi naše učeničke zadruge koja radi te medenjake, po posebnom receptu koji je naravno tajna. Na svakom medenjaku je utisnut dio grba grada Daruvara, odnosno ždral, to je onaj ždralko sa krunom koji simbolizira grad Daruvar. Znači taj medenjak je u stvari dio turističke ponude grada Daruvara i dio onog paketa koji se u stvari daje posjetiteljima grada Daruvara. Jel? Ja samo mogu se nadati da neće biti skupi, da ćemo ga si moći priuštiti. A neće biti Neće. Dobro. Tina Kelemin potiče iz poznate daruvarske poduzetničke, uspješno poduzetničke obitelji. Tina, gdje se ti vidiš u nekakvoj budućnosti skoroj? Evo, kada završim fakultet, planiram preuzeti obiteljski posao i nastaviti se baviti pčelarstvom i proizvodnjom suvenira i tako. Dobro, nije ti strah pčelica? Nije. To si već prebrodila taj strah? Da. Dobro. S obzirom da ste se pokazali, mislim, vi ste inače koji? Treći, četvrti? Mi smo maturanti, 4. razred. Maturanti, dobro. Dakle, s obzirom da je, evo, skoro idete na te visoke škole, na fakultete, dakle, vjerujem da većina vas zapravo i zna kuda ćete i kako ćete i vjerujem u nekakvo dogledno vrijeme ste vi zapravo naši poduzetnici. Grad Daruvar ima poduzetničku zonu, a mene interesira jeste li vi prošli kroz nju i ono vaše mišljenje. Evo, ko će mi reći? Jesu, evo. Recite. Evo, ja sam često u poduzetničkoj zoni kad pomažem svojima. Ovako mogu reći da bilo koji poduzetnik koji ima dobru ideju i koji je radišan, znači marljiv, može uspjeti u svom poslu. Misliš da ovo vrijeme pruža mogućnosti ljudima koji su marljivi i radišni da postanu i ne znam, pozitivni i dobri poduzetnici? Koliko god bilo teško i možda situacija u državi nije najidealnija, ali ako se neko trudi, ako ima kvalitetan proizvod, mislim da na tržištu može uspjeti. Dobro, šta vam je kad ste u prolasku te naše poduzetničke zone, osim očevog i maminog ovoga obrta, jeli šta imaju poduzeće, koje ti je još upalo u oči, Tina? Je li ima tamo još neko uspješan poduzetnik? S obzirom da si često tamo u tom dijelu. Da, ima jedna tvrtka koja se bavi proizvodnjom ambalaže, znači papira i toga. Aha. Oni su isto tako, pa mi rekla uspješni. To je Igraf. Igraf, da. Znači imamo uspješnih poduzetnika u gradu Daruvaru. Slažete se? Imamo. A šta bi vi kao poduzetnici promijenili? Recimo, planirate biti poduzetnici, vidjeli ste kako izgleda napraviti nekakav projekt. Šta mislite i šta bi trebalo promijeniti? Da bi bili još bolji i da bi bilo lakše napredovati? Jel ima nešto? Mogu li ja pomoći malo? Možete, naravno. Mislim da je najvažnije poduzetničko znanje. Dakle, znanje pokreće sve, jel? Najvažnije je imati dobru poduzetničku ideju, istražiti tržište, odnosno poći od znanja. Evo, mi njih obrazujemo, oni su naravno u sklopu obrazovanja našeg obrazovnog programa iz poduzetništva obišli poduzetničku zonu i vidjeli su kako poduzetnička zona izgleda. Također smo posjetili ovaj uspješni obiteljski biznis koji vodi obitelj Kelemin i mislim da najvažnije dakle dobro pripremiti učenike u školi, odnosno školama, dobro ih obrazovati da kasnije ne upadaju u poduzetničke zamke. Znači bitno je napraviti dobar temelj kao i za svaku kuću, da bi kuća bila stabilna, odnosno da bi poduzetnik... Da uopće znaju razviti poduzetničku ideju, prepoznati je, da znaju što znači istražiti tržište, da imaju nekakvu viziju o kretanjima na tržištu. To se naravno stječe znanjem, a kasnije ide one prirodne sposobnosti koje treba imati kao poduzetnici, dakle marljivost, ambicioznost, snalažljivost, poduzetnost. Sve se to kombinira sa znanjem. Ovi mladi poduzetnici naravno su dobili i plaćeni su za svoj poduzetnički duh. Dobili ste, čula sam, i nagrađeni ste nakon ovoga projekta. Kako? Osvojili ste dakle prvu nagradu, osim što ste ponosni, šta ste još i inkasirali? Osvojili smo besplatnu 3-godišnju stipendiju na Visokoj školi za ekonomiju, poduzetništvo i upravljanje Nikola Šubić Zrinski. Znači 1 godina košta oko 30.000 kuna, a mi smo svi u timu osvojili 3 godine.
Svaki posebno. Dakle, Tako svaki je. ima školarinu za 3 godine na ovoj privatnoj visokoj školi za ekonomiju Nikola Šubić Zrinski. I osim toga imate još neke dodatne nagrade, hoćeš reći? Naravno, osvojili smo Put u Budvu u Crnu Goru na finale natjecanja, ali nama je najvažnija ova nagrada. Tamo ćemo se zabavljati, uživati. Da. Aha, dobro. I nagrade sponzora. I nagrade sponzora. Dobro, ja vas onda u principu ne moram niti pitati kako će i kakav će biti nastavak vašega školovanja. Vi to već znate, jel? Već je to riješeno. Dobro. Da. Evo, ja ću vam se zahvaliti. Profesorice Radmila, jel imate još nešto za dodati? Pa, Jel se sprema možda nekakav novi projekt? najprije bih još jedanput rekla da sam izuzetno sretna zbog uspjeha naših učenika, ovih troje i svih ostalih koji u našoj školi postižu dobre rezultate izvan samih učionica, što ste već prepoznali kao što znate i hvala vam zbog toga. A što se tiče novih projekata, projekti idu u svim područjima obrazovanja, dakle u području stranih jezika i u području građanskog odgoja obrazovanja i u području same struke. Dakle, stalno radimo, ali neka to bude iznenađenje. Dobro, mi smo uvijek na pravom mjestu u pravo vrijeme, znači kad vi dobijete nekakav uspjeh, postignete, evo nas da to popratimo. Hvala vam lijepa. Da, ja ovim mladim budućim poduzetnicima želim sve najbolje i puno više sreće nego što je imala naša generacija. Mogu to tako reći? Da, odlično, ovo vam je jako dobra želja, hvala. Bili su dakle ovo gosti Radio Daruvara, s nama su se družili oni na kojima će svijet tek ostati. Dakle, ekonomska i turistička škola iz Daruvara, gospođa Frantal ih je dovela, popričali smo o nečemu i zapravo neću više da čujem da neko kaže da ovi naši mladi ne znaju šta bi sa sobom. Mladi itekako znaju, samo im treba dati